Općina Medulin jedna je u nizu jedinica lokalne samouprave u Istarskoj županiji koja se nakon razornog potresa uključila u prikupljanje pomoći za potresom stradalo područje Sisačko-moslavačke županije. Mještani općine vrlo su brzo reagirali i prikupili značajnu donaciju različitih stvari. Prvo, zahvala svim našim mještanima koji su se priključili akciji i zaista svesrdno pomogli nastradalim građanima Sisačko-moslavačke županije. Zaista prikupljena su ogromne količine svih mogućih potrepština. To je sve proslijeđeno Crvenom križu. Vjerujem da su sve prikupljene donacije već na potrebnom području. Tu naravno nismo stali jer i dalje prikupljamo donacije. Stvarno odaziv mještana je jako, jako velik, stvarno smo jako zadovoljni, naši mještani su opet pokazali da imaju jako, jako veliko srce, non stop zovu, pitaju šta treba, donose, evo opet smo skupili jako puno stvari koje ćemo evo već sad u petak voziti opet za Petrinju, to je već treći put da idemo gore i mi ćemo nastaviti tako prikupljati, čim se skupi neka značajna količina, odmah ćemo i odvesti gore. Na Banije su otpremljene i tri mobilne kućice iz kampa Kažela, te jedan kontejner opremljen za stanovanje. Općina Medulin ima odličnu suradnju s Caritasom Porečko-pulske biskupije i svojom župom, te zajedno s Pulskom gimnazijom već ove subote organizira humanitarno radnu akciju prijenosa namještaja iz medulinskog hotela Arkus. Pozivam evo sve dragovoljce, dobrovoljce koji se žele priključiti akciji, jednostavno treba nositi namještaj, iznijeti ga iz hotela i ukrcati ga u šlepere kako bi se dostavio naravno u Sisačko-moslavačku županiju. Dakle, okupljanje će biti u subotu u 9 sati ujutro ispred hotela Arkus. Evo i općina Medulin se uključuje u akciju i evo nadamo se da će barem 50-ak ljudi vrlo brzo uspjeti napuniti dva šlepera koji će nakrenuti ka potrebnim područjima. Namještaj mogu donirati i mještani pod uvjetom da je upotrebljiv. Više o donacijama za potresom stradala područja općine Medulin donosimo u sutrašnjem izdanju Medulinske kronike u 20 sati i 30 minuta.